da bi nam pomogao najaviti dobitnika statusa među puhačima unutar zabavne glazbe. Na pozornicu će doći čovjek kojeg ću ja uvijek pamtit, jer mi je rekao: skinula si cipele, skutala si bosa, lepršala je tvoja duga raspletena kosa, izvijala si bok. Nenad Belan, smijem Nenad. Izvolite, molim. Dobro večer, dragi kolege, dobro večer, cijeni skupe. Aporina ne dobiva, nego dobiva status. Opet duo, dakle, Gerček Antonio i Razumović Denis Raz. Dobar večer, evo, na brzinu ću vas pozdraviti svih goste iz Zagreba, ljude iz Rijeke ovdje. Jako je fin osjećaj dobiti ovako lijepu nagradu, značajnu u svom gradu u kojem se puno radi, svira i napokon stvari dolaze na svoje. Glazbe je uvijek bilo i uvijek će biti, samim time i glazbenika. Ako je u posljednje vrijeme razvoj tehnologije pomutio nečije planove i računice, to su svakako diskografi. Predstavnik Napsterima, MP3-cama i iTunesima izluđene branše dodijelit će status u kategoriji jazz alt saksofona. Aplauz podrške vitezu vinila i plastike, Siniši Bizoviću. A nagradu dobiva Raz. Pozdravimo prezentera u kategoriji jazz tenor sopran saksofona, urednika glazbene redakcije Hrvatske televizije, gospodina Željana Klašterku. Hvala, dobra večer, dragi glazbenici, dobra večer, Rijeka. A, status dobiva džingl. Izvolite. Hvala. Nagradu, status dobiva. Sad ćemo vidjeti. Nestorović Saša. Zahvaljujem. I sad trebam Andreja da otvori Jazz Akademiju jednu najprije u Zagrebu, pa onda u Rijeci. Evo, mi smo odabrali jednu kompoziciju Led Bellija, Good Morning Blues. To znaju svi muzičari koji ne plaćaju doma račune i kojima nije baš lako u životu. Živjeti. Side to side, I was not sick, but I was just disappeared. Oh, good morning, blues, blues, how do you do? Oh, good morning, blues, blues, how do you do? I'm doing all right. Good morning, how are you?
When I get up this morning, blues walking around my bed. When I get up this morning, blues walking around my bed. I went to eat my breakfast, blues was all in my bread. Good morning, blues. Blues, how do you do? Oh, good morning, blues. Blues, how do you do? I'm doing alright. Good morning, how are you? Hvala lijepa. Darko Aljinović na klavijaturama, Krešo Remuš na usnoj harmonici, ja sam Tomi Novak. Uživajte.